HSS-a, budući da se ne vide zapravo više u ovoj antikorupcijskoj koaliciji, budući da mu se to sve čini nekako nestavno. A dobro, to je više komentara za SDP koji uče da komentira o tu izjavu IDS-a. Predsjednik SDP-a je komentirao da koliko postoje neki zakoni koji su antikorupcijski zakoni, da ne vidi se nikakav problem zašto IDS ne bi glasao na isti način kao što je glasao do juče dok je bio u oporbi. Tako da tu vjerujem da i dalje možda postoji volja za to, ali to je opet na prije svega na SDP-u da komentira, jer je SDP taj koji dobije najviše mandata do jučerašnjih oporbenih stranaka i koji vodi bilateralne razgovore sa svim strankama s kojima pokušava složiti tu antikorupcijsku većinu. Ponavljam, znači mi smo rekli što je nama prihvatljivo, rekli smo da ćemo podržati taj plan SDP-a da se konstituira Sabor na način da se izabere predsjednika. Mi cijelo vrijeme to govorimo, smatramo da bi taj predsjednik trebao biti iz SDP-a i njihove koalicije Rijeke pravde, jer je ona dobila 42 mandata, znači više od svih drugih do jučer oporbenih stranaka, i nakon što se konstituira Sabor, da se mogu izglasati zakoni koji su antikorupcijski i da nakon toga se zapravo Sabor raspusti, krenemo na nove izbore uz nekakva jednaka pravila igre, kako bi ti izbori bili pošteniji nego što su bili ovi do sada. Smatite li da ste izjavom da nećete podržati Penavu, ko je uopće predložio to da Penava bude predsjednik Sabora? Znači, to je predložio MOST koji ima 7 zastupnika. Znači, 7 zastupnika. Predložio da Domovinski pokret koji ima 13 zastupnika da predsjednika Sabora. Pored SDP-a koji sa partnerima ima 42 mandata. U kojem svemiru je to pošteno? U kojem svemiru, znači, predlaže stranka sa 7 mandata da druga stranka sa 13 mandata da predsjednika Sabora pored stranke koja ima 42 mandata. Ili stranke možemo koja ima 10 mandata. Gdje u kojem to svemiru normalno? Znači, ono što mene prije svega tu zanima, kad je SDP rekao da je to njima prihvatljivo da Penava bude predsjednik Sabora, pored njih sa 13 mandata dok oni imaju 42 mandata. Ja sam uvjeren da to SDP-u nije prihvatljivo prije svega, a ovaj prijedlog koji je došao od MOST-a je prije svega usmjeren na Domovinski pokret, koji sada traži alibi da ipak na kraju ode sa HDZ-om i time pregazi obećanje koje je dao svojim biračima. A što se tiče MOST-a, ono što se oni trebaju tu zapitati je kako će se tu ponašati Vesna Vučemilović, koja je bila na njihovoj listi izabrana u Saboru, a koja je rekla da nema šanse da sudjeluje u antikorupcijskoj većini i koja će očito ono glasiti za HDZ-ovu većinu. Tu se oni trebaju zapitati koja je njihova odgovornost u tome. Pa već sam sve rekao na tu temu. Ako Vesna Vučemilović, koja je izabrana na listi MOST-ove u Sabor, na kraju podrži HDZ-ovu većinu, onda je MOST zapravo treći puta doveo HDZ-ovu većinu. A što se tiče, ponavljam, MOST-ovog prijedloga da Penava bude predsjednik, u kojem se čak i Domovinski pokret nije očitovao, a kamoli SDP, ja sam uvjeren da to SDP ne bi podržao. Kako bi SDP sa 42 mandata podržao da Penava sa 30 mandata bude predsjednik Sabora? Jesu li oni ikad rekli da to podržavaju? Ja sam uvjeren da ne podržavaju. Pošto ja ne vodim bilateralne razgovore sa drugim strankama, nego to radi SDP, SDP razgovara sa Možemo, a i sa drugim strankama koji su jučer bili u oporbi, to morate pitati SDP. Mi smo rekli od početka, bez ikakvih uvjeta, da mi podržavamo taj SDP plan, da se konstituira Sabor, da predsjednik dođe iz SDP-a, predsjednik Sabora, i da se predlože zakoni kao što je ukidanje Lex AP-a, kao što je opoziv glavnog državnog odvjetnika Ivana Turudića i kao što je možda izborni zakon, sve ono što bi zapravo izjednačilo pravila igre kratkoročno, jer ta većina sigurno ne bi dugo mogla funkcionirati. Dobro, što vam se čini, evo, iz vaše perspektive, koga su šanse da se kako ja to mogu znati, kad nemam sve informacije, kad ne vodim bilateralni razgovor, to najbolje može znati SDP. A mi smo do sada uvijek bili dosadni u tome i nismo ništa uvjetovali prema SDP-u vezano za neke naše pozicije, ne znam, pa mi smo mogli isto tako uvjetovati da mi budemo, da imamo mi predsjednika Sabora sa 10 mandata, kao što oni uvjetuju da imaju s 13 ili sa 7. Ali to ne radimo. Znači, ono što smo rekli, da ćemo podržati neki minimalni zajednički nazivnik u svjetonazorski različitim opcijama koji ide prema zapravo izglasavanju zakona koji će izjednačiti pravila igre za vrlo skore izbore. Koliko se to ne može dogoditi i ukoliko će Domovinski pokret ostati vjeran svojim biračima i onom što su govorili prije izbora,
neće ići sa HDZ-om i zato ćemo imati ponovljene izbore. Na što je možemo spremati.